Šta radiš, Sisu? Želiš li biti mojna frau? Žena ti se zaručila za Harry Organ. Unda, ba. U Dizmovu. Zoki, oče bi stjordes. Sa vaše lijeve strane nalaze se svi mogući izlazi. Ali ne smije one tablete za tlak. Jedino sigurno. Malo smo opljačkali crno. Bos, Isus! Še? Iznadjene! Slučajno smo pokupili njegovu kćer. Je da, više ništa. O, kolegice, dugo se nismo vidjeli. Srni. Nije sigurno. Izgleda da je vaš sin postao član kriminalne organizacije. Crni je policajac. Darmar. Od ponedjeljka do četvrtka u 20:15 na Novoj TV.